A sada ćemo, dragi gledatelji, kao što smo i obećali, u susret manifestaciji Hrvatska volontira 2016. Saznaćemo uskoro kako, gdje i zašto volontirati. Pozvali smo u naš studio neke od tih divnih mladih ljudi koji nesebično sebe i svoje vrijeme daruju drugima, pa su tako s nama jutros Andreja Pandurović-Ugrin, koordinatorica volontera i međunarodnog programa Volonterskog centra Zagreb. Dobro jutro, Andreja. Sandra Nuždić je koordinatorica Hrvatske mreže volonterskih centara. Dobro jutro, Sandra, i vama. I na posljedku Filip Trezner, nikako posljednji, nikako zadnji, dobitnik ovogodišnje nagrade za najvolontera. Dobro jutro, Filipe. Dobro jutro. Dobro jutro, Filipe. Naravno, čestitke na državnoj nagradi za volontiranje. Negdje sam pročitao da se volontiranjem baviš već 5 godina. Samo u prošloj godini, govori neki statistički podatak, 1260 sati volontiranja. Malo sam to preračunavao i podijelio sa 365 dana i došao do brojka od gotovo 4 sata dnevno. Pa da, volontiranje je zapravo već jedno 5 godina kontinuirano sa mnom. Osnovali smo i udrugu mladih, nas nekolicina mladih volontera iz Karlovca. Sve je krenulo iz tog Centra za mlade Grabrik koji vodi udruga Carpe Diem iz Karlovca. Oni su im u konačnici nominirali i zapravo je jedna glavna motivacija bila organizacija jedne manifestacije, znači Fotodana mladih. Mi smo bili mladi fotografi i zapravo smo željeli sudjelovati u tim fotografskim i kulturnim događanjima kojih naprosto za mlade ispod 18 godina nije bilo. I mi smo se organizirali i rekli ajmo napraviti svoje. I tako je to krenulo i sada je to već 6. godina organizacije te manifestacije. Evo, ove godine se održava u Karlovcu i zapravo kroz to se odvijaju ti volonterski sati, dio kroz dakle, te kulturne programe i uglavnom je to na manifestacijama, na kulturnim programima, na festivalima. Dakle, volontiranje nije samo humanitarna pomoć. Volontiranje može biti pomoć zajednici kroz aktivizam, to je ovo što isto radim kroz Savjet mladih grada Karlovca i ostale slične institucije, ali i kroz kulturu, kroz aktivno društvo, civilno društvo mladih. Možda je to nekako manje primjetljivo, ali zapravo i tekako važno i to ono čime se svi mi u Karlovcu zapravo kod te udruge bavimo. Sad postoji jedna krovna udruga svih volontera koja se brine da se volonterstvo u Hrvatskoj podigne na još višu razinu. Upravo to je Hrvatska mreža volonterskih centara. Što točno radi? Tako je. Hrvatska mreža volonterskih centara, kao što i samo ime govori, je upravo mrežna organizacija i to volonterskih centara u Republici Hrvatskoj. Trenutno okupljamo 12 volonterskih centara, 4 regionalna koji su ujedno i osnivači i to iz Osijeka, Rijeke, Splita i Zagreba i još 8 lokalnih volonterskih centara koji djeluju stvarno diljem Hrvatske i kao što ste rekli, mi jesmo, ajmo reći, krovna, odnosno organizacija koja predvodi nekakav razvoj volonterstva i u cijeloj Hrvatskoj i nekako jača afirmaciju volonterstva u našoj zemlji. Andreja, vi ste poznati i s međunarodnim i hrvatskim volontiranjem. Tko su volonteri u Hrvatskoj i koji su interesi volontera u Hrvatskoj? Pa ja bi znači ovdje se mogla zapravo referirati na podatke koje mi, Volonterski centar Zagreb, imamo u svojoj bazi za grad Zagreb. Na nacionalnoj razini, nažalost, ne raspolažem tim podacima, ali po statističkim podacima koje naša baza govori, i to je bazirano na jedno 14.000 volontera registriranih, uglavnom se radi o djevojkama, čak 70 do 80% je žena u volonterskom svijetu. Evo, drago nam je da je Filip ovdje s nama, da malo mislim da se pokaže da ima i muškaraca koji su tu aktivni. Osim toga, pokazuju statistike da su to uglavnom mladi, znači između 18 i 30 godina i zapravo tema za koju se pokazuje najveći interes su djeca. Dakle, volontiranje sa djecom, volontiranje sa mladima i tu negdje onda oni prednjače. Baš je počela sezona međunarodnih kampova. Tako je, da. Doduše, međunarodni kampovi su kratkoročni programi koji zapravo onda, zato jer su kratkoročni, uglavnom traju 2 tjedna, omogućuju svima da mogu otići. Znači, to vam je kao aktivni godišnji odmor, odnosno mi kažemo društveno odgovorno putovanje, gdje vi onda ne putujete samo kao turist, nego zapravo putujete i možda imate priliku dublje upoznat lokalnu zajednicu gdje odlazite i doprinijeti, znači svojim radom, svojim entuzijazmom, da se tamo ostavite svoj trag i zapravo pomognete lokalnoj zajednici u kojoj odlazite. S tim da ima različitih tema. Od djece, arheoloških kampova, povijesnih, kulturnih, ekoloških, zaista se za svakoga može naći nešto. I svatko se može prijaviti? Tako je, svatko se može prijaviti. Postoji samo donja granica koja je uglavnom 18 godina, gornje granice nema. I zaista imamo puno iskustva gdje stariji sugrađani dolaze i to tamo nije važno jer su tamo ljudi okupljeni oko jednakih vrijednosti koje dijele, a ne oko toga koliko godina imaju. I možda bi samo pozvala sve zainteresirane utorkom i četvrtkom u Volonterski centar Zagreb u 4 sata. Imamo informativne sastanke gdje onda možemo pružiti sve detaljne informacije kako otići, kakva je procedura i sa ostalim detaljima pomoći.
Filipe, vi ne razmišljate o odlasku u neki od međunarodnih kampova ili ste možda imali prigode upoznati nekoga iz međunarodnog kampa? Imao sam prigodu upoznati vrijedne, isto mlade volontere koji zapravo sudjeluju u Europskom volonterskom programu, dakle EVS, Europska volonterska služba, i koji su također slično kao ovo, ali dugoročno. Dakle, to je dugoročna razmjena do 2 mjeseca ili dugoročno do 12 mjeseci i takvih nekoliko volontera isto sad boravi u udruzi Carpe Diem i odlično je vidjeti njihove iskustva, njihove prilike, uključiti njih u naše projekte na kojima volontiramo, pogledati perspektivu s njihove strane. Izbilje je, evo, lijepa situacija imati mlade ljude koji su došli u, evo, grad na kojem ne bi prvo palo na pamet, znači izvana došli su u Karlovac volontirati, njih nekolicina i to je zbilja lijepo tamo s njima se i provoditi vrijeme i s njima raditi, volontirati i stvarati neke nove vrijednosti. Sandra, kad gledate u usporedbi s nekim drugim zemljama, čini se da Hrvatska još uvijek nema tako jako puno volontera, odnosno da ima još uvijek prostora da imamo puno veći broj volontera nego sada. Naravno, uvijek postoji prostora za više. Mi, nažalost, nemamo nekakve objedinjene podatke na razini Hrvatske koje bi mogli sa sigurnošću reći toliko i toliko volontera imamo. Imamo određene podatke, spomenula ih je i Andreja na početku, iz baza volonterskih centara u Hrvatskoj, koje, recimo, prošle godine su dosezale preko 20.000 volontera, znači registriranih, koji žele volontirati, ne znači da nužno i volontiraju. Međutim, podaci s kojima barata Ministarstvo socijalne politike i mladih, temeljem izvještaja koje organizatori volontiranja njima podnose, su 2014. to je zadnja godina za koju imamo podatke, su čak nekih 46, znači do 50.000 volontera u 2014. godini. Nadamo se da će u 2015. ti podaci biti malo viši, jer to i naravno ovisi ne samo o realnom stanju volonterstva u Hrvatskoj, već koliko organizatora volontiranja zaista i podnese to izvještaj, tako da. I vrlo kratko, Andreja, Filipe, dobrobiti volontiranja? Pa ja bih rekla velike. Znači, osim ovog osjećaja o kojem je gospođa pričala i nekakvog ispunjenja i zadovoljstva jer ste nekome pomogli, isto tako rad na sebi, razvoj sebe i zapravo rast i razvoj, stjecanje novih vještina, znanja, iskustava, sve to donosi volontiranje. Pa, postoji jedna izjava koja se kaže, dakle, na izbore se ide svake 4 godine, volontiranjem se glasa svakog dana. I to je možda najbolje objašnjava. I pridonosi svojoj zajednici, najbolje objašnjava to pitanje. Jako lijepo. I za kraj, sve koje smo sad zainteresirali, svi mogu doći 16. svibnja. Što se događa i gdje se događa? Zapravo od 16. do 21. svibnja traje Hrvatska volontira i velika manifestacija, jedan tjedan kada smo htjeli zapravo potaknuti veliki broj pojedinaca, organizacija civilnog društva, institucija, ali ove godine i tvrtki koje će se uključiti, da pokažemo da Hrvatska zaista volontira i ovim prigodom zapravo pozivam sve organizatore volontiranja da prijave svoje aktivnosti na www.hrvatska.volontira.vcz.hr. Malo je dugačka stranica, ali podaci su dostupni gdje mogu prijaviti svoje aktivnosti, koje su naravno javne volonterske aktivnosti na kojima se građani mogu uključiti, ali ove godine stvarno želimo svake godine potaknemo neku skupinu koja nam je interesantna. Ove godine su to tvrtke, odnosno poslovni sektor. Tako da, ono što je i Filip rekao, važno je da se svi zajedno uključimo u izgradnji zajednice koju želimo vidjeti u našem okruženju. Tako da ovim putem pozivamo i tvrtke da se uključe i aktivnosti se prijavljuju do 9. svibnja. Samo kratki podsjetnik. Dragi ljudi, hvala vam lijepa što ste nam došli. Hvala lijepa uopće što vas ima. A nadamo se da će volontera u Hrvatskoj biti sve više i više. Hvala vam.